Iako nalikuju jedni drugima, krumpiri i batati posve su različiti i uzgajaju se na drugačiji način. Tako nastaje presadnica. Takozvana presadnica, to nije prava presadnica, nije uzgojena iz sjemena. A ako ste ikada mislili da s krumpirima ima mnogo posla, pokušajte tek uzgojiti batate. Humci već moraju biti na određenoj visini. Nema postupnog nagrtanja kao što je slučaj s krumpirima. Iako je to mnogo posla, sav taj trud isplati se samo ako smo ih uzgajali na organski način. Od ljubičastog batata ne treba očekivati neki preveliki prinos. On će uvijek biti nešto sitniji od ostalih vrsta. Već dugi niz godina vrlo uspješno uzgajam krumpire u svom vrtu. Iako tlo ovdje nije baš idealno za tu kulturu. Pa ipak ja uspijevam premostiti taj nedostatak i to zahvaljujući upotrebi organskih preparata i organskoj metodi uzgoja. Rano proljeće, kad temperatura naraste do 6 ili 7 stupnjeva Celzijevih, u kontinentalnim krajevima započinje sadnja krumpira. Tada i ja odlazim na svoje malo polje koje sam u jesen pognojila kompostom i glistincem. No da bi mi bilo lakše saditi, u pomoć obično zovem nekog od susjeda koji ima traktor, pa ga zamolim da usitni tlo kako bi sadnja bila lakša. No i tada me čeka dosta posla. Najprije treba motikom iskopati redove duboke oko 10 cm i tada u njih ručno poslagati gomolje, tako da jedan od drugoga ne budu udaljeni više od 20 cm. Vrtlari obično za sadnju koriste takozvani sjemenski krumpir, uglavnom stranih selekcija, koji se kupuje iznova svake godine. No to nije neophodno. Krumpira je moguće uzgojiti i sadnjom sitnijih gomolja koje smo sačuvali od prethodne sezone. Bitno je da odaberemo poziciju koja ima dosta sunca i da krumpire ne sadimo na isto mjesto barem 3 godine. Otprilike mjesec dana nakon sadnje, naravno uz uvjet da nema mraza, na polju krumpira već se lijepo mogu vidjeti redovi mladih zelenih biljaka. Vrijeme za prvo nagrtanje. To je postupak kojim se donji dio stabljika pokriva tlom, kako bi se potaknulo stvaranje bočnog korijenja. Istodobno to je i način da se riješimo prvih korova. Iako je možda već malo kasno, ipak ću još jednom posaditi krumpire. I to ovu neobičnu vrstu, zovu ga plavi krumpir. Nije baš velik, ali je jako zdrav i izgleda vrlo atraktivno i izvana i iznutra.
Plave krumpire nije lako nabaviti, jer riječ je o drevnoj južnoameričkoj sorti, pa svaki gomolj režem na više dijelova. Bitno je da svaki od tih dijelova ima takozvano okce, odnosno zadebljanje iz kojeg će se razviti listovi. No kako su nakon reza rane na gomoljima još svježe, ne smijemo ih saditi prije nego što se na njima formira korica. Da bi se stvorila korica na plavim krumpirima, treba proći nekoliko dana. A u međuvremenu ja imam drugog posla jer moram pripremiti ovu površinu za sadnju batata. Tlo se već dovoljno ugrijelo, što se u ostalom i vidi po pojavi korova, tako da je moj posao zapravo pljevljenje. A budući da je u organskom uzgoju korištenje herbicida, odnosno sredstava za uništavanje korova, najstrože zabranjeno, ne preostaje mi ništa drugo nego da se korova riješim uz pomoć ovog alata. I to sada dok su još mali. Na većim površinama korova bi se mogli riješiti tako da uzgojnu površinu pokrijemo kartonima. Na taj način spriječili bismo prodor svjetla do sjemena i onemogućili razvoj korova. Drugi način ovaj. Plitkim grebanjem po površini tla, mladi korovi lako se izvlače na površinu. A čim ostanu bez kontakta s vlagom u tlu, suše se i s vremenom razgrađuju. Bitno je samo da reagiramo na vrijeme i izvadimo ih u ranoj fazi razvoja dok se još nisu učvrstili. A sada je i vrijeme posjeta. U blizini mog vrta u selu Lepa Ves, na ekološkom imanju obitelji Knezić, rastu presadnice batata. Vlasnici nisu bili kod kuće, ali su mi ostavili ključeve kako bih sama mogla pogledati njihov plastenik. Uzgoj presadnica započinje već u veljači, izborom zdravih batata koji se potom pokrivaju supstratom za sadnju do polovice. Budući da je ovdje riječ o tropskoj biljci porijeklom iz Latinske Amerike, hladno vrijeme nije povoljno za njezin uzgoj kao što to slučaj s krumpirima. Dapače, dvije su vrste toliko različite da se njihov uzgoj uopće ne može uspoređivati. Na temperaturi od oko 25 do 30 stupnjeva i vlazi od 95 do 100%, zadebljali listovi korijena batata nalik gomoljima započinju svoju vegetaciju. Uvjeti su nalik onima u njihovoj domovini gdje je toplo tijekom cijele godine. Zahvaljujući tome, ovi batati su tijekom travnja već proklijali i stvorili prve listiće. No tu će njihov uzgoj otprilike i završiti. Cilj ovdje nije stvoriti biljku, već samo kratke izboje, koji ne smiju biti niti premaleni, ali niti previše razvijeni. Kada ti izboji dosegnu visinu od otprilike 10 cm, mogu se vrlo lako odvojiti jednim potezom ruke. Nakon toga stavljaju se u supstrat kako bi se iz donjeg dijela stabljike razvio korijen. Evo to onda nakon nekog vremena izgleda evo ovako. Tako nastaje presadnica. Takozvana presadnica, to nije prava presadnica, nije uzgojena iz sjemena, ali zovemo je tako jer tako izgleda. Nakon nekog vremena, otprilike 2 do 3 tjedna, presadnice će biti spremne za sadnju. U kontinentalnim uvjetima to će biti tek kada prestane opasnost od mraza, dakle poslije 15. svibnja. Thank you.
Lijepo je boraviti u vrtu tijekom proljeća. Dani su ugodni, a životna energija u uzlaznoj putanji. Nadam se da će takvi uvjeti odgovarati i plavim krumpirima koji su na mjestu reza stvorili koricu. Budući da je riječ o sorti sitnih gomolja, razmak može biti manji nego inače. Naime, ovu sortu ne uzgajam zbog bogatog uroda, već posebnog okusa i boje koja dolazi od pigmenta antocijanina, poznatog antioksidansa. Zanimljiv je zbog toga što čak niti nakon kuhanja ne gubi svoju plavo ljubičastu boju. Naravno, čak i za tako sitne krumpire posla ima dosta. No nije mi teško saginjati se koliko god puta treba. Dapače, uživam u kretanju i kontaktu s biljkama. No ponekad me taj poriv da neprestano sadim nešto novo tjera da širim prostor za uzgoj biljaka izvan vrta, ali i izvan granica vlastitih mogućnosti. Ipak sve u svemu, pa tako i u vrtlarstvu, treba postojati neka mjera. Pretjerate li u naporu, vjerojatno je da sljedeće godine nećete opet saditi krumpire. A sada je vrijeme i za sadnju batata. Vrste koju zbog engleskog naziva sweet potato često nazivaju i slatki krumpir, iako nema nikakve botaničke sličnosti s krumpirom. No gledamo li samo podzemni dio biljke, moramo priznati da ipak dosta nalikuju jedni na druge. A pogotovo kada uspoređujemo plave krumpire s ljubičastim batatima, sortom koju upravo planiram posaditi. Ako ste mislili da je teško uzgajati krumpire, pokušajte onda s batatima. Za njih treba pripremiti sve unaprijed. Dakle, humci već moraju biti na određenoj visini. Nema postupnog nagrtanja kao što je slučaj s krumpirima. Osim toga, kad to postavimo, moramo dodati još i mulč. A to je stvarno puno posla. Batati neće stvoriti bočno korijenje poput krumpira, pa naknadno nagrtanje nema smisla. Odmah u početku treba osigurati prostor za razvoj korijena, ali i ocidito tlo. Batati ne zahtijevaju tako mnogo vode kao krumpiri, koji u sušnoj godini redovno formiraju sitne gomolje. Ovdje je mnogo važnije grijanje tla. Kada ste napokon obavili taj dio posla, očekuje vas još nešto. Vrh humaka treba poravnati kako bi oblikovali formu trapeza. Taj dio predviđen je za sadnju presadnica. Batati pripadaju porodici slakova, poznatih korovskih biljaka koje rastu kao pozavice. Upravo zato izuzetno su osjetljivi na primjenu herbicida, što u praksi znači da problem korova treba riješiti na drugi način. Upravo zato profesionalni uzgajivači batata na svoje gredice stavljaju folije i tako sprječavaju prodor svjetlosti do površine tla. No u organskom vrtu bolje je rješenje mulč od slame ili sjena. On će sačuvati vlagu u području korijena, ali i spriječiti pojavu korova sve do trenutka kada batati svojim listovima i dugim razgranatim izbojima sami ne prekriju uzgojnu površinu. Pri ovom poslu pazite da biljke koje koristite za malčiranje budu potpuno suhe. Mokre biljke mogle bi dovesti do truljenja i razvoja bolesti.
Uz to pazite da ne pretjerate i s debljinom malča. 3 do 5 cm posve je dovoljno da stvori tamu, ali i da omogući disanje. Stoga ne sabijajte biljke, već ih rahlo raširite po površini. Do kraja sezone taj će se biljni materijal i onako razgraditi i pretvoriti u kompost, a u konačnici i u biljnu hranu. Na redu je sadnja. Presadnice ljubičastog batata, koje sam odabrala za jedan red, sadim na razmak između 30 i 40 cm. Krupnije sorte, kao što su crveni i narančasti batat, koje formiraju krupnije zadebljalo korijenje, mogu se posaditi i na razmak od 50 cm, ali ne više od toga. Isprva te će presadnice stršati u visinu, no ne zadugo. Kad se ukorijene, razvit će mnoštvo bočnih izboja koji će se polako širiti na sve strane i uskoro izgledati poput zelenog pokrivača. Nakon sadnje biljke obavezno treba dobro zaliti, a kasnije, ako imate mogućnosti, dodati cijevi za navodnjavanje sistemom kap na kap. Visoke temperature i dugi ljetni dani učinili su svoje. Moji su povrtnjaci prepuni povrća i cvijeća, a promjena se vidi na površini gdje rastu batati. Zahvaljujući malču, korova nema, pa biljke koriste maksimum od komposta i glistinca koje sam dodala u jesen. No, ove su biljke, iako veoma otporne na bolesti i štetnika, ipak veoma gladne i stvaraju veliku masu lišća, pa ih barem 3 puta tijekom sezone treba dodatno prihraniti. Međutim, razmicati malč i kopati oko korijena u ovoj fazi bilo bi nespretno, pa je najpraktičnije rješenje primijeniti neko tekuće gnojivo. Ovaj puta koristim klasično gnojivo organskih vrtlara, juhu od koprive, gaveza i preslice. Bilo koja od tih biljaka, potopljena u vodi i ostavljena da se razgradi tijekom 4 tjedna, bit će korisna na svoj način. No, njihova mješavina u vrtlarskom je smislu pun pogodak, jer nudi i osnovna biljna hranjiva, ali i brojne mikroelemente. Gnojivo, razrijeđeno vodom u omjeru 1:10, primjenjuje se prskanjem po listovima. Na taj način biljke odmah dobivaju hranjiva putem lista, pa se pozitivna promjena vidi već nekoliko dana nakon primjene. Batati imaju neobičan tempo rasta. Isprva se čini kao da uopće ne rastu i ne razvijaju se. I tako to traje otprilike mjesec ili mjesec i pol dana, kada se odjednom sve promijeni i oni ubrzaju svoj tempo i stvore veliki broj različitih izboja. Profesionalni uzgajivači te izboje obično prorijeđuju i ostavljaju otprilike 3 ili 4 osnovna, kako bi zapravo potaknuli na taj način razvijanje podzemnog dijela stabljike. No, za vrtlare amatere to nije bitno, jer će se oni i onako lijepo razviti. No, dok sa batatima sada u ovoj fazi zapravo i nema puno posla, sa krumpirima me čeka veliki posao. Iako se obično hvalim kako gotovo nikada ne kopam u svom vrtu i kako sve moje biljke rastu na gredicama koje se ne prekopavaju,
Ovaj puta priča je drugačija. Krumpire treba nagrtati barem 3 puta tijekom vegetacije, a posljednji puta u vrijeme cvatnje. Tada su u tlu već razvijeni mali gomolji, takozvani mladi krumpiri, a dodatnim nagrtanjem postići ćemo njihovo okrupnjavanje. Naravno, uz uvjet da bude sreće, pa uskoro padne i malo kiše. Klasično doba za vađenje krumpira u vrtovima kontinentalnog podneblja. Nadzemni dio biljaka, takozvana cima, sad se već potpuno osušila, pa je kopanje lakše obaviti. No, mene su iskreno leđa zaboljela već u same pomisli da moram ponovno uzeti motiku u ruke. Pa sam cijeli posao podijelila na nekoliko dana. Osim toga, uvijek je dobro ostaviti gomolje dan ili dva na suncu, kako bi se osušili prije skladištenja i formirali koricu koja će ih čuvati od kvarenja. Ove godine urod krumpira nešto je slabiji nego inače. Ali ne zato što je biljka trpila od nekih bolesti ili štetnika. Dapače, problem glavnog štetnika koji napada krumpire, a to je krumpirova zlatica, može se vrlo uspješno riješiti korištenjem ulja tropskog drveta nim. To je sredstvo koje se miješa s vodom i primjenjuje prskanjem po listovima. Po mom iskustvu, dovoljna su samo 2 tretiranja u tijeku vegetacije, pa da nemate apsolutno nikakvih problema sa zlaticom. No ovdje je problem bila voda. Godina je jednostavno bila sušna, tako da urod nije onako bogat kao inače. Ali su zato krumpiri odlične kvalitete. Sitni gomolji u pravilu sadržavaju više suhe tvari od krupnijih koji su se napili vode tijekom vegetacije, pa se zbog toga mogu dulje čuvati u podrumima. Uz to, kad sadite stare sorte kao ja, onda morate računati i na sitnije gomolje. Znate li unaprijed što možete očekivati od svog uroda, planirajte radije malo veću površinu. Rezultat će se na kraju izjednačiti s urodom popularnih nizozemskih sorti koje obično rastu na našim poljima. S tom razlikom da će ovaj moj krumpir biti uzgojen na organski način, dakle bez upotrebe pesticida i umjetnih gnojiva. Evo već 3. godinu za redom provodim jedan eksperiment kojim želim dokazati da je moguće uzgajati iz godine u godinu stare domaće sorte. Ovo je stara lička sorta koravac, a ovaj krumpir zove se plavac. Koravac je odličan za kuhanje, a plavac za pečenje. Evo, dokazala sam da se nisu izrodili, urod se nije smanjio iako je godina bila nepovoljna, dakle moguće je obnavljati vlastiti krumpir, čuvati ga i na taj način zapravo ne samo zaštititi domaće sorte, već i ostati neovisan, a i uštediti, jer sjemenski krumpir ima dosta visoku cijenu. Na isti taj način možete iz godine u godinu održati i uzgoj plavog krumpira. Ove prekrasne dvije biljke, jedna svjetlo-zelenih listova, a druga bordo listova, pripadaju rodu Ipomea.
odnosno batatima. Uzgajamo ih zato što nose predivne, bujne, bogate listove koji rastu sve do prvog mraza. A sada, početkom jeseni, atraktivni su i zbog svojih nježnih cvjetova. Isti taj ciklus rasta imaju i oni batati koji uzgajamo za prehranu, a rastu na polju. No i ljepoti batata jednom mora doći kraj. Dugi, divni izboji i nježni cvjetovi počinju se sušiti otprilike 4 mjeseca nakon sadnje, odnosno u doba kad dani postaju već malo hladniji. U svakom slučaju, zadebljalo korijenje trebali bismo izvaditi prije mraza, jer batati kao tropske biljke ne mogu izdržati niske temperature. No trebamo također preduhitriti i miševe, koji već početkom jeseni pokazuju veliki interes za njihov slatki korijen. A kada ste napokon uklonili nadzemni dio biljke, možete oprezno započeti vađenje batata. Najbolje uz pomoć ručnih vila. Nakon vađenja možete ih, kao i krumpire, ostaviti na suncu nekoliko dana kako bi se dobro posušili prije skladištenja. No, za razliku od krumpira, za njih je toplina važna i tijekom zime. U praksi to znači da ih treba čuvati negdje na toplom, u kuhinji ili smočnici, odnosno na mjestu gdje temperatura nije niža od 15 stupnjeva. U takvim uvjetima škrob će se pretvoriti u šećer, a to je uostalom okus koji od batata i očekujemo. Od ljubičastog batata ne treba očekivati neki preveliki prinos. On će uvijek biti nešto sitniji od ostalih vrsta. Međutim, on ima neke druge prednosti. Izuzetno je bogat antioksidansima, a posebno beta-karotenom. A osim toga, može se koristiti i za pečenje i za kuhanje i nakon termičke obrade zadržava tu svoju divnu ljubičastu boju koja se lijepo može vidjeti kad ga prerežemo. Za razliku od ljubičastog, takozvani crveni batat, iznutra bijele boje, i obično se koristi za pečenje, budući da zbog visokog udjela željeza vrlo lako pocrni. Narančasti batat, kojeg nazivaju narančasti, zato što iznutra ima narančastu boju, najrašireniji je od svih i može se koristiti i za kuhanje i za pečenje. Općenito govoreći, batat je izvrsna namirnica jer je prepun vitamina, minerala, vlakana, prirodnih šećera, ugljikohidrata. I kao takav preporučuje se i djeci i odraslima. Ali posebno je pogodan za prehranu dijabetičara jer, za razliku od krumpira, ima nizak glikemijski indeks. No, u cijeloj toj priči ne treba zaboraviti na još jedan dio biljke batata, a to su njegovi listovi, koji nakon sušenja postaju fantastičan uvarak. Taj uvarak je prepun antioksidansa i vrlo ljekovit, a po okusu ga možemo usporediti sa najfinijim zelenim čajem. S tom razlikom što nakon uvarka od batata možemo ići spavati. Dapače, spavat ćemo još i bolje.